Draga braćo i sestre i dragi prijatelji istine, ja vas evo želim srdačno pozdraviti na početku jedne nove serije video uradaka u kojoj ćemo zajednički proučavati 13. poglavlje Otkrivenja koje govori o zvijeri i o liku zvijeri i o žigu zvijeri. Sada je to jako popularno zadnjih mjeseci i dana, kako se puno govori o cijepljenju, onda postoje razne ideje, znate, ljudi dakle tumače na razne načine te simbole iz Otkrivenja, što samo pokazuje, budući da postoji toliko mnogo verzija, osobito ovdje na YouTube kanalu ćete čuti jako mnogo dakle verzija i interpretacija u vezi toga žiga zvijeri, jel? Imao sam čak jedan razgovor nedavno na društvenoj mreži gdje inače koju isto koristim za dijelo objavljivanja biblijske istine i Božje kraljevstva. Imao sam jedan razgovor s jednom ženom gdje mi je ona rekla da ona ima dokaze da sada to cijepivo koje će ljudi dakle najvjerojatnije obavezno morati primati, da je u tom cijepivu zapravo nekakva genetska modifikacija povezana sa 5G mrežom, da će se na taj način moći ljude pratiti i onda po potrebi i isključiti, jel? Drugim riječima usmrtiti. Jel? Dakle, postoje i sad to, oni smatraju da je to kao žig zvijeri, to se zove takozvano čipovanje i to je dosta jako popularno jedno ovoga gledanje i tumačenje i interpretacija. A vidite, to se zapravo pokazuje koliko je istinita ta misao iz Božje riječi iz 17. poglavlja Otkrivenja. Evo, baš tim, sa tim bih započeo. Dakle, Otkrivenje 17. poglavlje, vidite, kaže 9. redak, tu treba uma tko ima mudrosti. Ali to je mudrost od ozgo, znate, to nije nekakva naša inteligencija, nekakvo naše umovanje, nekakva naša teološka škola koju smo mi možda završili, ili neki seminar i tako dalje, imamo onda neki certifikat, pa onda evo, ja sam teolog, ja sam, ne znam, ovo li ono, pa onda, evo, jasno piše ovoga 9. redak, tu treba uma tko ima mudrosti, ali mudrosti od ozgo, evo. I onda se može, znate, tumačiti na ispravan način simbole Otkrivenja ovoga, tako da mi evo naravno ćemo to nastojati činiti, znači sa mudrošću odozgo tumačiti simbole Otkrivenja. Evo, ako sam htio često ovako par riječi reći za uvod, bit će dosta dakle video uradaka na ovu temu. Pa evo, za sam početak vas molim da otvorite, ako ste u prilici, ako imate vaše primjerke Biblije, da otvorite Bibliju na 13. poglavlju Otkrivenja i tu ostavimo Biblije otvorene. Pa evo, za sam početak vas molim da me se pridružite u molitvi, bilo bi dobro i pa da se pomolimo Gospodinu Bogu svemogućemu da blagoslovi ovo naše proučavanje i da nam da tu mudrost od ozgova, što smo pročitali, jel? Da možemo onda ispravno, stvarno razumjeti simbole Otkrivenja. Gospodine Bože, svedržitelju, o veličanstveni Oče naš, tebi se obraćamo i molimo te za tvoj sveti duh, za kojega je naš Gospodin Isus obećao da će nas uvoditi u svoju istinu. Molimo te za tvoju mudrost, mudrost od ozgo, da možemo uz pomoć nje, Oče, razumjeti tajne, razumjeti zagonetke, šifre, simbole i znakove u biblijskoj knjizi Otkrivenje koju sada želimo proučavati. Molimo za, evo, tvoju milost, Oče, te mudrosti od ozgo. Blagoslovi se one koji će ovo slušati, Oče, neka se to dotakne ne samo njihovog uma, nego i njihovoga srca, Oče, neka ima posvećujući učinak na njih, neka ih pomogne da se probude, da postanu svjesni vremena u kojem živimo i da je zaista noć poodmakla, da se dan približio i da je vrijeme da se probudimo i da obučemo na sebe oružje svjetla, Oče, i da iziđemo u susret mladoženji koji je došao, koji se je vratio, koji je sada nevidljivo prisutan. Pomozi im da razaberu, da shvate taj ponoćni povik, evo mladoženje, iziđite mu u susret.
mi te molimo, Oče, neka bi zaista oni od preostali još kojih još ima od mudrih djevica prepoznali, Oče, glas istine i odazvali se, kao što je rekao tvoj sin Isus, moje ovce će čuti moj glas. Molimo te, Oče, kad se u tom pravcu izvrši tvoja volja, a riječi ti ove molitve želimo uputiti u ime Isusovo. Amen. Inače, braća, moram priznati da su se dugo vremena borila sa tumačenjem ovog poglavlja, 13. poglavlja Otkrivenja, zato što povijesno ispada kao da je poremećno, sve nekako teško je povezati stvari. Budem pokazao o čemu se zapravo radi. Jel? Evo, na primjer, prevladavajuće gledište istraživača Biblije je da je jedna od glava te prve zvijeri o kojoj se govori u 13. poglavlju Otkrivenja bila ranjena u vremenu reformacije. Znači da se to desilo putem reformacije, se to ostvarilo ranjavanje jedne od glava te zvijeri. To je točno. Mi se s tim slažemo. Jel? Međutim, kada pogledate dakle, u retku 3 tu ranjenu glavu, kaže jedna od glava, bijaše kao na smrt zaklana, piše. I onda vidite 1260 godina pokazanih kako se događaju kasnije u retku 5. Ne čini se baš lakim pomiriti redoslijed predstavljenih informacija. Zato sam rekao da to je ono što malo predstavlja problem kod tumačenja, pa iz tog razloga su se braća godinama borila, da kažem tako, borila, jel, da nekako dođu do ispravnog tumačenja tih redaka. Međutim, kada jednom vidimo jednu malu tajnu koju ću vam otkriti, konstrukcije, tajnu konstrukcije ove pripovijesti, onda se možemo stvarno smatrati, da kažem, neopterećenima, sasvim udobnima, dakle, sa tim simbolima i sa njihovim povijesnim ispunjenjima koje nam je pastor Russell predstavio u studijama Svetopisma i u svojim ostalim zapisima. U recima 1 i 2, znači Otkrivenje 13. poglavlje, prvi i drugi redak, tu nam je znači predstavljena dakle, ta zvijer koja je dakle, poput leoparda i njen fizički opis. Nama, sad to želim naglasiti, je data serija povijesti te zvijeri. Svaka povijest, svaki dio serija počinje sa onim što je bilo dano zvijeri. Molim vas da to pokušate upamtiti. Ja ću još jednom to ponoviti. Dakle, svaka povijest, rekli smo, znači, prvi drugi redak nam predstavlja tu zvijer koja je poput leoparda, jel? I znači, data nam je serija povijesti te zvijeri. Svaka povijest, svaki dio serija počinje sa onim što je bilo dano zvijeri. Zatim slijedi ono što rezultira iz toga što su te različite stvari bile date
zvijeri. Sa svakim dijelom serija povijest vam se vraća natrag. To jest gleda unatrag u vrijeme. Dakle, kako bi pogledala iz jednog drugog kuta na tu zvijer. Stoga, u retku 2, pod broj 1, u retku 2, zapazite što je, dakle, zvijeri dato. Tu jasno piše da joj je data sila, zapazite, sila, prijestolje i vlast. To je u drugom retku. I onda u recima 3 i 4 mi vidimo povijest te vlasti. Jedna od glava ili vlasti je ranjena, ali se zvijer oporavlja. Dalje, pod broj 2, u retku 5 zvijeri su dane dvije stvari. Koje dvije stvari? Usta i što još? Vlast da čini određene stvari. Vidite. Tijekom 1260 godina. I onda u retku 6 vidimo povijest tih dvaju stvari. Puljenje protiv Boga i svetih tijekom tog razdoblja. Onda, po broj 3, u retku 7 zvijeri je opet nešto dato. Dato joj je što? Data joj je vlast nad plemenima, jezicima i narodima, znači koji su na drugom mjestu ovoga u otkrivenju uspoređeni sa nemirnim klasama ljudskog roda. I zatim u 8. retku mi vidimo povijest te vlasti. Gdje piše jedino, znači oni koji stanuju na zemlji će ju zaista obožavati. A dakle, ostali će se samo pokoriti toj, dakle, velikoj vlasti. Redak 9. zatim daje pouku koja se primjenjuje na sve gore navedene povijesti. E vidite, to je zaista jedna, da kažem, pametna i dosljedna metoda ovoga dijela teksta, koja onda evo nam pomaže da zaista možemo daleko jasnije, veoma jasnije i lakše dakle onda tumačiti, protumačiti o čemu zapravo govori to. Ja vas molim da pokušate upamtiti dakle evo ta zapažanja koja smo vam naveli. Mi ćemo sada naravno ići redak po redak to proučavati, ma ići na umu naravno sad ta pravila koja smo naveli. Jel? To će nam, rekao sam, olakšati jako i učiniti veoma jasnim dakle, tumačenje. Evo, počinjemo znači od prvog retka. Otkrivenje 13.1. Čitamo. Kaže, i stadoh na morski žal i ugledah gdje iz mora izlazi zvijer koja imaše 7 glava i 10 rogova. Na njegovim rogovima 10 kruna, a na glavama ime bogohulno. Veoma je važno, prijatelji, zapaziti da prvi izraz ovoga retka, naime,
stado na morski žal, ovaj prijevod kojeg ja koristim, dakle, Vrtarić kaže i stadoh na morski žal, ali međutim, malo točniji prijevod sa grčkog glasi ovako. Evo, ja sam citirao iz prijevoda Novi svijet, gdje su to baš preveli u skladu sa grčkim izvornikom. Sa tim se slaže i provjerio sam emphatic diaglot prijevod također, tako da evo, ovdje je prijevod Novi svijet točan. Kaže, i stao je na morskom pijesku. Dakle, rekao sam, važno da zapazite tu prvu frazu, taj prvi izraz. Jel? I stao je. Naravno, ko? Tko je stao? Onaj o kojemu se govori u 12. poglavlju, koje je prije ovog poglavlja. Znači, riječ je o zmaju, o kojemu se govorilo u prethodnom poglavlju. Znači, zmaj je stao na morskom pijesku. Jel? Dakle, to pripada kraju 12. poglavlja. Znači, ovaj prvi izraz pripada kraju 12. poglavlja. Jel? I kaže Ivan, jel? I onda Ivan dalje koristi jedan izraz na kojeg ćemo često naići i nailazimo u otkrivenju. I ugleda. I ugleda. To je jedno Ivanovo naročito, osobito ovoga izražavanja, gdje on uvijek uvodi neku novu viziju. Kad god to pročitate, taj izraz i ugledah, znači odmah znajte, slijedi neka nova vizija. Dakle, isto ovdje, apsolutno vidimo jednostavno novu viziju. I što je Ivan vidio u toj viziji? Vidio je kako iz mora izlazi zvijer. Zvijer predstavlja manje od idealnih karakteristika čovječanstva. Evo, možemo to potvrditi, koristit ćemo mudrost od ozgo, rekli smo, zapisano u Bibliji. Biblija tumači samu sebe, znate. Otvorit ćemo propovjednik, 3. poglavlje, 18. redak, znači propovjednik, 3. poglavlje, 18. redak, rekoh u svome srcu u pogledu stanja ljudskih sinova da bi im Bog mogao očitovati i da bi mogli uvidjeti to da su oni sami životinje. Vidite. Ponekada taj simbol zvijeri izgleda se primjenjuje na jednog čovjeka, kao što recimo bilo slučaj sa Nebukadnezarom, prema Danielu 4.16, no, međutim, češće se taj simbol zvijeri primjenjuje na grupu ljudi, vladavinu ili instituciju. Znači, instituciju ili vladavinu sa nesvetim karakteristikama. E sad, ova zvijer, mi smatramo da se tu radi o, dakle, rimokatoličkom uređenju, znači uređenju kojim je dominirala rimokatolička crkva, izlazi, kaže, iz mora, znači nemirnih masa ljudskog roda, zato što to povijest potvrđuje, to otpadničko kršćanstvo je bilo rođeno na ruševinama poganskog rimskog carstva koje se u to vrijeme raspadalo na komadiće, rušilo se. Dakle, bilo je to vrijeme velikog nemira, meteža, previranja u rimskom carstvu. Dalje čitamo da ta zvijer je imala, kaže tu, 10 rogova. Rogovi su sile, znači sile koje podržavaju povijest Rimske Europe pokazuje stalnu uključenost negdje otprilike oko 10 država koje pružaju podršku rimskom uređenju.
To je jako zanimljivo, jel? To se može povijesno potvrditi, jel? Da je dakle to bilo slučaj. Zanimljivo također, možda isto jedna ovako uzgredna zanimljiva misao, da Evropa sadrži također 10 jezičnih grupa. To je vrlo interesantno. 10 jezičnih grupa. Onda dalje čitamo da ima 7 glava ta zvijer. 7 glava. Mi znamo da su glave obično onaj misaoni dio bilo kojeg stvorenja. Jel? Znači onaj dio koji razmišlja. Carstvo kojim je dominirala crkva je prošlo kroz 7 glavnih promjena. Naravno u povezanosti sa tim početkom crkve i države u danima Justinijana, kada je crkva postala više nego samo državnom religijom. Znate? I zanimljivo tu kaže na njegovim rogovima 10 kruna. To je, vidite, drugačije od poglavlja 12. gdje su krune na glavama, a ne na rogovima. Zanimljivo. Znači, ovdje vidimo razliku. 12. poglavlje, dakle, carevi, znači oni koji su, da kažemo, na čelu glave vladavine, jel? Oni su vladali rimskim carstvom. Rim je bio autoritet, a ne njegovi provincijski rogovi. Zato su krune bile na glavama. No, ovdje u 13. poglavlju, nakon pojavljivanja malog roga, o kojemu se govori inače u 8. poglavlju Daniela, carstvo počinje gubiti, vidite, tu svoju nadmoć. Naime, kada je Justinijan postavio rimskog biskupa da bude Pontifex Maximus, bio je to u biti politički potez unatoč značenja te titule. Naime, Justinijan je trebao osnažiti civilnu vlast u provincijama koje su bile dalje od Konstantinopola. Činjenica da taj mali rog je mogao poraziti 3 druga roga, pokazuje, vidite, civilnu vlast, civilnu moć papinstva u regiji. Tako je Rim izgubio svoju nadmoć i dakle različite provincije, ti rogovi, su dobili političku autonomiju. Vidite? I to je ovdje prikazano onda sa tim krunama koje su bile na rogovima od dakle ovoga trenutka pa nadalje. Zapazite i upamtite da je papinstvo bilo jedno od tih rogova koje, na kojima su bile krune. Ali ona koju je papinstvo izabralo nositi bila je crkvena kruna sa moći ili autoritetom da da božansko pravo vladanja manjim rogovima. To je ostavilo taj mali rog, onda s jednim zapanjujućim utjecajem koji, dakle, nikada ne bi bio dostignut
Dakle, da je naravno on nosio samo običnu civilnu krunu. I dakle, zbog tog davanja, znači moći rogovima, počinje, rekli smo povijesno sa Justinijanom, mi smo opravdani da onda faktički vidimo Justinijana kao prvoga od sedam glava te zvijeri. I tu smo čitali, a na glavama mu kaže, na glavama toj zvijeri ime bogohulno. Na glavama te zvijeri ime bogohulno. Cijeli naime koncept te unije crkve i države, znate, je gadost u Božim očima. To je bludništvo. Prema tome, glave vladajuće, ta vladajuća crkveno-državna suradnja je zapravo nešto bogohulno. Bogohuljenje znači zli govor. Što, da kažemo, je moglo više reći zla o Božjem karakteru od te, znači, otpadničke crkve i države, te, znači, kombinacije, što je ona učinila u njegovo ime, što je moglo više reći u smislu koje zlo je sve učinio taj sistem. Dakle, sigurno na mjestu je to pitanje, jel? Što je gore moglo biti, dakle, reći o Božjem karakteru, mislim, prikazati ga takvim, nije Bog takav, ali ga je taj sistem takvim prikazao, jel? S onim što je učinio o njegovo ime. Riječ ime znači karakter. Bogohulno ime, prema tome, znači onda jedan karakter o kojem se zlo govori. Jel? Stoga, lažna crkva, dakle, ona ne treba ništa, znate, reći loše o Bogu. Dovoljno je, dakle, ono što ona čini. Ono što ona čini, govori sve. Idemo dalje na drugi redak. Znači, drugi redak. Kaže ovako. Zvijer koju vidje bijaše poput leoparda. Stopala mu bijahu kao u medvjeda, a usta njegova kao usta lavlja. I dade mu zmaj svoju silu i svoje prijestolje i vlast veliku. Kaže zvijer koju vidjeh. Važno je zapaziti ono što ova zvijer posuđuje od prve tri civilne zvijeri iz Danijela 7. poglavlje. Naime, sad ona je, znate, brz da inkorporira najbolje od svojih prethodnih nastojanja, jel? Babilon, Perzija i Grčka, svaka se je razlikovala po izvjesnim karakteristikama od tih zvijeri, što im je naravno omogućilo da zadobiju veliku moć. Papinska zvijer, korištenjem uspjeha svih tih, bila je u stanju ne samo da dobije, nego da, znate, zadrži moć jedno dugo vrijeme, jedno duže vremensko razdoblje. I dakle, kaže da je ta zvijer koju on vidio bijaše poput leoparda. Poput leoparda. Moram se pogledamo Jeremija, opet ćemo dakle vidjeti kako Biblija tumači samo sebe, Jeremija 13. poglavlje 23. redak, znači Jeremija 13.23. Jeremija 13.23. I tu stoji, može li Etiopljanin promijeniti svoju kožu ili leopard svoje
pieguem. Ova zvijer je, znate, kamuflirana. Vuk u ovčjoj odjeći. I stoga je u stanju da radi bez da ju se vidi iza scene, u pozadini. Ona je, vidite, ima pjege. Kao leopard, ima pjege. Znači, u stanju je da koristi možda, da kažemo, jednu politiku ovdje, a jednu sasvim drugačiju tamo. Već što najbolje odgovara njenim opakim ciljevima. Poput Grčke, koja je bila predstavljena sa leopardom u Danielu VII. Poglavlje, papinstvo je tvrdilo da je sjedište učenosti i civilizacijskih postignuća. Stopala mu, kaže, bijahu kao medvjeda. Kako ova zvijer hoda? Gdje medvjedi hodaju obično? Pa gdje god žele. Papinska zvijer, kroz svoju ogromnu veličinu, kroz svoju prijeteću moć, bilo je u stanju uvjeriti dakle, sve one koji bi joj se suprotstavili da se pokore. Samo pogledati je bilo bi dovoljno svim silama da zastanu, da dobro razmisle. Opis Perzije u Danielu 7. poglavlje 5. redak sugerira da medvjed je, znači, u jednom prijetećem položaju. Reakcija je ok, uzmi što želiš, ustani, prožderi mnogo mesa. A usta njegova, kaže, kao usta lavlja, čitali smo. Babilonski kralj je imao usta koja su bila i pompozna, a i koja su prijetila. Jel? Evo možemo to vidjeti ako otvorimo Daniel 4.30. Dakle, Daniel 4.30, gdje stoji i prozgori kralj reče, nije li to veliki Babilon što ga ja sagradih za kraljevsku prijestolnicu snagom svoje moći i na slavu svoga veličanstva, jel? Pogledimo tu pompoznost, jel? A s druge strane, u trećem, znači poglavlju, u 19. retku, čitamo, tada se Nebukadnezar ispuni gnjevom i promijeni se izraz njegova lica protiv Šadraka, Mešaka i Abednega, stoga on prozbori i zapovjedi da peć ugriju 7 puta jače nego li se obično zagrijavala. Papinstvo, naravno, ima istu reputaciju, isti ugled. E sad, nije baš jasno zašto Ivan spominje karakteristike u obrnutom redoslijedu od onih koje nalazimo u Danielu. Vidite. Daniel, on govori o lavu, medvjedu i leopardu. Ide tim redoslijedom, jel? A otkrivenje 13. je obrnuti redoslijed. Znači, leopard, zatim medvjed, pa onda lav. E sad, zašto ta razlika? To je najvjerojatnije zbog toga što, znači, Daniel gleda naprijed. Znači, na ono što treba doći. A Ivan, on gleda unatrag. Na ono što je bilo. I, dakle, kaže tu dalje u drugom retku, i dade mu zmaj, to je zvijeri, svoju silu i svoje prijestolje i vlast veliku. Nije lako reći da li su ili ne ti elementi bili primljeni u neko specifično vrijeme. Dakle,
koje god crkveno državno uzvišenje se je dogodilo, dogodilo se je na trošak umirućeg poganskog rimskog carstva. 12. poglavlje se bavilo sa tom promjenom. Prva, da kažem, stvarna sila bila je data onda kada je Konstantin učinio kršćanstvo religijom carstva. Prijestolje se može odnositi na autoritet suda ili na doslovno mjesto vlade, jel, sa velikim ustima. Dakle, rog koji dominira zvijeri. Prijestolje kao simbol autoriteta suda vjerovatno datira od, znači onda kada je Justinijan dao titulu Pontifex Maximus, to je glavni vjerski vladar, papinstvo. Papinstvo je naravno bilo u Rimu. Mi možemo prema tome naći da se prijestolje, znači onda odnosi na to sjedište ovoga moći. Jel? Tako je spomenuto u otkrivenju 2.13, dakle otkrivenje 2.13 tijekom pergamske ere, razdoblja dakle zemaljskog uzvišenja te otpadničke crkve, odnosno sistema Antikrista. Dakle, kaže otkrivenje 2.13, veli znam tvoja djela i gdje prebivaš, ondje gdje je prijestolje Sotonino. Jer se odnosi, znači, ovdje kaže prijestolje, jel? Znači autoritet suda, jel? Sjedište te moći. Uklanjanje, znači, glavnog grada iz Rima u Konstantinopol od strane Konstantina dalo je papinstvu fizičku lokaciju iz koje ono moglo graditi svoju sferu utjecaja. Justinijan je učinio to prijestolje službenim. Dakle, ovdje kaže vlast velika, čitamo, kaže da je dao i vlast veliku. Vlast velika, sa naglaskom na velika, jel? Izgleda da ide iznad, znači, religiozne titule i uzvišenja jednog od drugova, jel? Činjenica da je Karlo Veliki dopustio svoje krunisanje od strane pape. Onda isto činjenica da je Oto Veliki utemeljio carstvo nazvano Svetim Rimskim carstvom, pokazuje veliku vlast koju je zmaj, to je civilna vlast, dala papi. Evo, tu ćemo stati, pa ćemo dakle nastaviti idući puta od trećeg retka pa nadalje sa ovim zanimljivim proučavanjem. Hvala vam na pažnji.